Iz homilija svetog Grgura Niškog biskupa. Boga možemo naći u srcu čovjekovu. Zdravlje tijela jest neko dobro u ljudskom životu, ali nije blažen onaj koji znade razlog zdravlja, nego onaj koji u zdravlju živi. Pa ako netko, izrekaši hvalopojke zdravlju, uzme jelo koje prouzroči u njemu pogubne sokove i bolest, što mu koristi hvaliti zdravlje dok ga muči bolest. Jednako tako o nekom pročitanom govoru mislimo da tu gospodin kaže kako nije blažen onaj koji nešto o Bogu sazna, nego onaj koji Boga u sebi ima. Blago naime čistima srcem, oni će Boga gledati. S druge strane, ne čini mi se da je obećano kako će Boga gledati onaj koji bude imao očišćeno duševno oko, ako nam možda nije ovdje u uzvišenom obliku rečeno, Isto što je drugima rekao otvorenije, kad kaže Kraljestvo je bože među vama, da bismo naučili kako se slika božanske naravi nazire u ljepoti onoga koji je svoje srce očistio od svakog stvorenja i neuredne sklonosti. Čini mi se da bi se ono što kaže moglo ukratko izraziti u ovakvoj pobudi. Ovi ljudi u kojima je neka žudnja za promatranjem onoga što je uistinu dobro, kad čujete da je božansko veličanstvo uzdignuto i uzvišeno nad nebesa da je njegova slava neizreciva ljepota neopisiva da je nemoguće shvatiti i obuhvatiti njegovu narav ne očajavajte što niste kadri promatrati ono što želite ako dakle vrijednim i ispravnim životom talog i prljavu nečistoću srca u tebi će zasjeti božanska ljepota kao što se događa sa željezom koje je čas prije bilo tamno, a onda nakon struganja ređe sine prema suncu sjajem zračeći svjetlost. Tako će i unutarnji čovjek Kome Bog pozove srce kad skine u nečist, što se zbog zla stanja nagomilala na njegovu licu, ponovno zadobiti sličnost s izvornom i početnom slikom i bit će dobar. A ono što je dobro slično, posve je dobro. Ona je dakle koji vidi sebe, nazriva u sebi ono što želi. Stoga je blažen onaj tko je čist srcem, jer dok promatra svoju čistoću, opaža onu prvobitnu sliku. Tako i oni koji u zrcalu vide sunce ne vide ništa manje od oni koji promatraju samo sunce, premda im oči nisu uprte u nebo. Kažem stoga i za vas, premda vam za gledanje i promatranje nedostupnog svjetla nedostaju sile, ako se obratite konome koji je od početka u vama uspostavio sjaj i miro svoga lika i vi ćete u samima sebi imati ono što tražite. Božanska naime čistoća je odsutnost opačina i požuda te izbjegavanje svakog zla. Ako je dakle tako u tebi, Bog je svakako u tebi. Bude li dakle tvoj razum čisto od svake opačine, slobodan od požude i neurednosti, bude li se klonio svake zloće blažen ćeš biti zbog oštrine i jasnoće vida jer ćeš očišćen gledati ono što izmiče oku onih koji nisu očišćeni pa kako ti je skinuta tvarna omaglica s očiju duha vedrinom čistoga srca jasno ćeš gledati blaženi prizor a što je on zapravo svetinja čistoća jednostavnost i sav takav ocaj božanske naravi u kojem se vidi bog